da će Bog dragi preko naših počinitelja da napravimo žutu dvoranu, žutu kuću ovdje iz Crkve, pa se nećemo spazavati na zakonci koja slijedi sad ovdje nakon ovoga zborovanja ispred Crkve na finom mjestu Krušika naših. U ime svih župljana najsrdačnije želim zahvaliti našim voditeljom iz zborova Mariji, Sirli i Franji i svakom sviraču i pjevaču pojedinačno, od najmanjeg do najstarijeg, mislim da je najmlađa Lucija, hvala institucije najmlađa, do najstarije Milke, pazite, to sluka i baka.